analiza koju ste napravili je vrlo točna. Što se tiče analize odgovornosti, nisam siguran da je Cvitan bio osoba koja je direktno vodila taj predmet i u tom ne mogu ulaziti. Ali definitivno treba utvrditi tko je bio nepažljiv i graniči li ta nepažnja sa odgovornošću koja povlači za sobom s jedne strane stegovne mjere i može li ta osoba nastavljati obavljati državno odvjetničku dužnost, i drugo je pitanje naknade štete. Jer šteta je evidentno nastala. Jedno vještačenje je plaćeno, to se vještačenje ne može koristiti, o tome je Visoki kazneni sud odlučio. Druga stvar je što državno odvjetništvo mora odlučiti što će dalje sa tim predmetom i tu, čisto da ponovimo, ima nekoliko opcija. Odustanak, smanjenje predmeta, znači da se koncentriraju na dijelove koji nisu bili direktno vezani sa ovim vještačenjem i ulazak u postupak novog vještačenja, što je i dvojbeno i dugotrajno i pitanje koliko je s obzirom na protek vremena moguće. Ali vidjeli smo kakvu je direktnu posljedicu imala odluka Ustavnog suda. Direktno. Direktno. U startu mi tvrdimo da se radilo o kaznenom dijelu, onda Ustavni sud to vrati natrag, u tom trenutku, po načelu da nitko nije kriv dok pravomoćnom presudom nije osuđen, ne možeš se na to pozivati, arbitraža donosi svoj pravorijek i to što je Sanader poslije osuđen, što služi kaznu, nikom ništa. Hrvatska mora plaćati novac, Hrvatska je izgubila arbitražne postupke zbog načina na koji je Ustavni sud djelovao u predmetu Ive Sanadera. I bojim se da postoji i itekakva paralela sa ovim predmetom i posljedice bi se mogle na isti način odraziti. A i tu valja posjetiti kako je slavodobitno Andrej Plenković svojedobno na sjednici vlade odobrio tada 5 milijuna kuna kako bi se provodilo upravo ovo vještačenje. Dakle, posebnom odlukom vlade je dan novac da se provede ovo vještačenje koje je jučer palo. Odlukom Andreja Plenkovića i s njim povezanih ljudi u vladi. I ne mogu oprati ruke od ovoga što se događa. Sve je direktna posljedica stvari na koje smo upozoravali i koje su se mogle riješiti samo da je bilo volje slušati.